U ime Krasta, član velikog vijeća, profesor Ivica Grković. Gospodin Mate Knezović, predsjednik obiteljske stranke. Željko Crkula, predsjednik akcije za bolju Hrvatsku. General Marko Lukić, predsjednik Zavjeta Hrvatska. Doktor Stjepan Ribić, na listi Saveza za Europski parlament, predstavnik HDSSB-a. Sama i molite ga pozdravite i doktor Žiželić, predsjednik Hrvatskog saveza Baranje i Slavonije. Zlatko Gregov, predstavnik obiteljske stranke na listi Saveza za Europski parlament. Pozdravimo i admirala Dobazeta. U ime Saveza za Hrvatsku, koordinator cijeloga Saveza i predsjednik Hrvatskog demokratskog saveza Slavonije i Baranje, dr. Šišević. Želimo biti Hrvati, vjernici, zaštititi obitelj, stvoriti uvjete za svoju djecu da ostaju u Hrvatskoj i grade svoju, a ne tuđu zemlju. To su naše želje, htjenja i nadanja. Naša borba svakdanja. Danas ću vam o svemu više govoriti naši gosti iz Saveza za Hrvatsku, a sve u organizaciji HKDO-a Hrast u Bosni i Hercegovini. Hvala Isus i Marija Hercegovina. Ovo nije Pantovčak, pa da se tu obnosite. Dakle, nismo na Pantovčaku pa da su ovdje agnostici, niti smo na Banskim dvorima pa da su ovdje ateisti. Mi smo u Hercegovini, među našim narodom, među Hrvatima. Danas fratar na misi reče, po njihovim djelima ćete ih prepoznati. Podvucimo crtu i pogledajmo do sada garniture koji su vodili Hrvatsku našu. Koje su njihova djela? Njihova djela su 400.000 nezaposlenih, 100.000 mladih ljudi koji su napustili Hrvatsku. Kreditni rejting nam je smeće, ubrajamo se među 10 najgorih svjetskih ekonomija. Vanjski dug Hrvatske je 46 milijardi eura. Dragi moji prijatelji, nažalost, HDZ nas je pokrao, a SDP svojom nesposobnošću dotukao. Lista broj 9, naša lista, broj najviše branitelja. I ja sam sam maloljetni dragovoljac Domovinskog rata. Kao što reče admiral, iz ljubavi smo se digli 90. jer smo vidjeli da nam prijete našoj Hrvatskoj. I danas se dižemo, jer vidimo da Hrvatska naša ponosna tone. Nismo mi eurofili zaljubljenici u Europskoj uniji. Mi smo eurorealisti. Realni smo. I svjesni smo da je Europa jedna velika šansa i jedna velika mogućnost, a ovisi o nama hoćemo li znati tu mogućnost iskoristiti. Nakon mojih studija, koje sam završio na Gregorijani u Urbanijani, nakon što sam doktorirao, vratio sam se u domovinu. I srce me boli kada vidim da ljudi odlaze. Europska unija, kao što rekoh, je jedna mogućnost. Zadnjih 7 godina sam na relaciji Osijek-Brisel i direktor sam razvojne agencije Osječko-baranjske županije. Do sada smo dobili
više od 300 projekata, više od 200 milijuna eura. Ne trebamo bježati od Europe, trebamo biti pametniji od te Europe i iskoristiti ju. Da. Živimo u tom materijalnom svijetu i svima su nam potrebni novci. Znate li koliko Hrvatska plaća članarinu Europskoj uniji? 500 milijuna eura godišnje mi plaćamo Europskoj uniji. Ako ne budemo znali te novce vratiti u domovinu, razvijat će se Njemačka, Italija, Francuska, neke druge zemlje. Zbog toga mi trebamo otići u Europu i ne samo čistim parolama i riječima se zalagati, nego djelima. Istina, ovi zastupnici su progovarali o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Ali opet Frater danas reče, mišlju, riječju, djelom i propustom. Koliko su oni toga propustili za naš narod u Hercegovini, u Hrvatskoj? Vama su predpristupni fondovi blokirani. Zašto nisu to odblokirali? Da dođe malo tih evropskih novaca vamo. Zbog toga vas pozivamo. Izađite 25.5. Pozovite svoju rodbinu i prijatelje iz cijelog svijeta da ga podrže listu broj 9 na čelu s profesor doktorom Milanom Kujundžićem. Hvala vam najljepše. Dobro večer, srdačan pozdrav svima. Draga kršćanska braćo i sestre, pozdravljam vas u ime stranke Hrast, predsjednik i onaj koji je na listi za Europarlament, naš dragi gospodin Vladislav Ilčić, nije mogao nam nazočiti večeras, jer otac petero djece, danas mu se stariji sin Krizma, pa šalje isprike i moli da uvažite njegove isprike. Ja vam samo želim dvije riječi reći. Mi smo početkom tjedna imali veliko zadovoljstvo, inače dolazim iz Splita, da ugostimo predsjednicu Europske federacije kršćanskih obiteljskih udruga. I nakon njezinog predavanja o tome kako vidi nas i kako vidi naš položaj u Europskoj zajednici, kad smo je pitali da li je Hrvatska imala dobrobiti od ulaza u Europsku zajednicu, ona je rekla, Europa je puno više profitirala s vama nego vi od Europe. Tražili smo naravno odgovor na to pitanje i ona je rekla da i nedavni referendum i ono kako nas Europska zajednica vidi kao ljude koji imaju čvrste stavove, koji su sačuvali vrijednosti, jer u Europi danas prvenstvenog vraga kriza vrijednosti i identiteta, da takvih ljudi u Europi ima sve manje i manje. Prema tome, ono što mi našoj 11-orici europarlamentaraca dajemo u zadaću je povjerenje da taj identitet, da kršćanske vrijednosti, a to su vrijednosti doma, obitelji i vjere, zastupaju i u tom europarlamentu. 1% možda ne znači puno, ali ovaj 1% ljudi ima veliki zadatak. Ima zadatak da ono kako nas Europa vidi, a to je zajednicu samo potrošača i proizvođača, da im da drugačiji ton. Da ih podsjeti da smo mi ljudi ponosni koji smo Europu obranili od brojnih neprijatelja i da ih zamolimo da nas ne dovedu u situaciju da sada sebe moramo braniti od te iste Europe. Prema tome, kada mi u Hrvatskoj, kada nam iz Europe kažu da nas trebaju u Hrvatskoj, ja želim reći da i mi u Hrvatskoj koji živimo trebamo vas, koji odavde dolazite upravo sa tim vrijednostima, obitelji, vjere i ponosa i časti koja nas je očuvala kroz ova stoljeća. Prema tome, kada biramo one koji će nas predstavljati, one koji će nam sustav vrijednosti pokazivati prema drugima, onda birajmo ljude koji su osvjedočeni zagovornici tih vrijednosti. A to su sigurno ljudi na ovoj listi. Hvala vam najljepša.
dragi moji Hercegovci, dragi moji Hrvati, želim vam reći da se ne bojite. Dolazi promjena u Zagrebu, a promjena u Zagrebu uvijek je dolazila i iz Hercegovine i u njoj su uvijek sudjelovali najaktivnije Hercegovci. Savez za Hrvatsku je savez zapravo sa hrvatskim narodom. I to sa svim cjelokupnim hrvatskim narodom. Mi u savezu ne zaboravljamo niti jednog hrvatskog čovjeka. Osobito ne zaboravljamo Hrvate u Bosni i Hercegovini. Što smo mi prvo učinili? Prvo smo otišli do najslabijeg dijela Hrvata, dakle otišli smo kod biskupa Komarice i kod nadbiskupa kardinala Puljića. Što smo time rekli? Rekli smo Hrvati, ne bojite se. Dolaze duboka i sveobuhvatna promjena u hrvatskoj političkoj misli i u hrvatskoj političkoj praksi. Ona je tu. Evo, večeras je ovdje najavljena Oluja 2. I to isto nije slučajno. Znači, tamo gdje treba tiho raditi, mi radimo tiho. Tamo gdje treba javno raditi, mi radimo javno. No, neprijatelja se ne bojimo. Neka se oni nas boje. Neka se boje jer ćemo provesti lustraciju. Neka se boje jer ćemo stati uz Hrvate Bosni i Hercegovine da konačno dobiju svoju slobodu potpuno. Nećemo više nikome robovati. Sloboda je naša budućnost. Jedinstvo hrvatskog naroda je naša budućnost. Ne bojte se. Budimo hrabri i budimo zajedno. Volimo svoj narod, svoju obitelj, svoju vjeru. Mi smo na čvrstim, stabilnim i vječnim temeljima. Hvala vam lijepa što ste me poslušali. Dobra večer i hvaljen Isus i Marija, narode moj hrvatski. Nije lako govoriti poslije ovakvih generala, admirala, govornika, ovakvim muževima i biti promišljen. Ono što bi ja htio reći, pitat vas, jel vidite, jel znate u čemu je snaga Saveza za Hrvatsku? U našoj raznolikosti, u našim nadopunjavanjima. Vidite koliko područja, koliko životnih tema imamo o kojima možemo govoriti, o kojima toliko znamo, o kojima toliko jedva čekamo dobiti priliku i ovu Hrvatsku povesti u drugom smjeru. Ali, prije nečeg drugog što bih rekao dalje, htio bih ipak čestitati danas Majčin dan. Svim majkama. Uistinu sretan Majčin dan. Nešto bih rekao još možda o snazi saveza, o snazi svih vas, svih nas. Mi smo jedno. Nedavno me jedna novinarka pitala, dobro, što vi mislite da je vaše najjače oružje? Savez za Hrvatsku. Ja sam kao mnogi muški, jeli, pomisli odmah, pa na kako oružje ona to misli. Dok sam se ja snašao, ona mi je rekla, pa vaše najjače oružje je istina. Da, dragi prijatelji, istina. Ona istina koju znamo, koja znamo da je u nama. Ona istina koja nam govori koliko smo jaki. Jaki smo, ali samo kad smo zajedno. Svatko od nas pojedinačno nema tu snagu. Makar imamo snagu i ta snaga je u nama negdje na dubini, u dubini našoj. Probudimo tu snagu. Probudimo tu snagu u sebi i probudimo lavove. Ujedinimo se. To je bitno. Ujedinimo se. S ove strane i s one strane granice, nesretne granice koje su nam postavili. Još bih vam nešto možda rekao o današnjem našem jednom predstavljanju u Pločama. Možda se neki već čuli da smo bili u Pločama danas. Danas smo doživjeli, osjetili svi mi možda nešto posebno što nismo osjetili
u ovom zajedništvu s vama. Osjetili smo to kad smo vidjeli da ljudi pred nama plaču, i muški i žene, muški posebno. Znate li što to znači? Znači da smo postigli onu kritičnu točku kad je narod uistinu shvatio i vidio ovako doista više ne može, u vama prepoznajemo snagu koja će nas stvarno iz ovoga svega izvući. Ja vjerujem da je današnji dan uistinu prekretnica. Vjerujem da ne samo ovo što se događa ovdje, ne samo ovo, nego u cijeloj Hrvatskoj. Vidite kako mi odlazimo, evo, doktor Kujundžić već je žurio u Metković. Mi idemo isto kasnije već u Metković. I oprostite nam što možda nećemo ostati s vama do kraja. Ali želimo stvarno probuditi Hrvatsku. Želimo stvarno da se dogodi to što svi u srcu osjećamo. Želimo povesti Hrvatsku u život. Živjeli. Dobar dan, dragi Hercegovci. Dakle, Željko Cvrtila je Podravac, vuče neke korijene iz Zagorja, ali nema nikakve korijenske veze, barem po mojim saznanjima, sa Hercegovcima. Međutim, kad sam s 19 godina otišao u antiterorističku jedinicu Lučko, došao sam 1.7.1991. Znate ko me je tamo dočekao, ko je tamo bio prije mene? Bio je čovjek koji je bio prvi zapovjednik te prve oružane nove hrvatske, dakle postrede, bio je general Marko Lukić. A kao što znate, Marko Lukić je iz Bosne, ali dočekalo je mene tamo i preko 30% Hercegovaca. U postotku gledajući, prema drugim krajevima Republike Hrvatske i Hrvatskog narodnog korpusa, to je najveći postotak ljudi koji je došao u prvu oružanu postrojbu. Ja molim pljesak jedan za njih. Dakle, kao što rekao, nemam nekakvu korijensku povezanost s ovim krajem, međutim, vjerujte da duboko živim sa problemima cjelokupnog hrvatskog korpusa, cjelokupnog hrvatskog naroda. A hrvatski narod nije samo Osijek, Varaždin, Zagreb, Rijeka i Split. Hrvatski narod je i u Mostaru, i u Čitluku, i u Sarajevu, i u Vojvodini, i u središnjoj Bosni. Još uvijek je tamo. Međutim, što napraviše tom hrvatskom narodu kroz povijest? Dijelili ga. Bili smo prejaki, preopasni očito za neke tadašnje, a vjerojatno i ovdašnje silnice. Dijelili ga Austrijanci, dijelili ga Turci, dijelio ga Tito, a Bog me najviše ga podijeliše naši. Savez za Hrvatsku se skupio od 8 političkih stranaka, prvo sebe, a onda sa ciljem da ponovo uveže i sakupi hrvatski narod na svim njegovim prostorima. Pa zar neko misli da se hrvatski narod naseljavao na način, odnosno u obliku odgriska koji je ostao od Republike Hrvatske? Ne, nego se je frontalno naseljavao od sjevera prema jugu. A ogrizak je ono što je ostalo, jer su nas kroz povijest cijelo vrijeme grickali. Hrvatski savez, Savez za Hrvatsku, to neće sigurno dozvoliti. Ponovo će nas povezati. Hvala vam. Snaga hrvatskog naroda je u zajedništvu. Godinama su nas pokušavali razjediniti, nisu uspjeli. Sada smo i jači. Savez za Hrvatsku predstavio je svoje kandidate za Europski parlament. Hrvati u BiH 25. svibnja također mogu glasovati za svoje predstavnike u Europskom parlamentu. Ne zaboravite iskoristiti svoje pravo na izbor. Savez za Hrvatsku, lista je broj 9.
Hvala vam što ste se odazvali pozivu i nazočili skupu Saveza za Hrvatsku. Moram biti u Metkoviću i izdržavaju se, ali će biti